Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Nakon ljetne stanke ponovno su se u sjedištu Brodsko-posavske županije okupili zastupnici županijske skupštine. 10. sjednicom dominirale su aktualnosti vezane uz izvršenje županijskog proračuna u prvih 6 mjeseci ove godine, pri čemu je hvale vrijedno pozitivno poslovanje županije i ostvarenje prihoda u iznosu od 334,8 milijuna kuna, što je gotovo 45% od ukupnog godišnjeg plana. Ono što moram sa zadovoljstvom konstatirati je da je ovo najveće do sada ostvareno izvršenje proračuna, odnosno ostvarenje proračunskih prihoda i primitaka u polugodišnjem razdoblju, a posljedice, odnosno to su pozitivne posljedice, odnosno efekti porezne reforme koja je stupila na snagu 1. siječnja 2015. godine. U ukupno ostvarenih 334 milijuna 844 tisuće 259 kuna, najveći dio, odnosno preko 99%, otpada na prihode poslovanja koji su realizirani sa 45% na godišnjoj planskoj razini. Edukacija mladih o poduzetništvu i o pripremi projekata samozapošljavanja kao i suradnja sa svim udrugama mladih na pripremi organizaciji i promociji aktivnosti koje su u interesu mladih primarni su naglasi iz plana rada novog saziva Savjeta mladih Brodsko-posavske županije koje je jednoglasno usvojeno na jučerašnjoj sjednici Županijske skupštine. Do sada je Savjet mladih bio pasivno savjetodavno tijelo županije, no cilj je predsjedništva aktivirati potencijale koji će ojačati poziciju odlučivanja i suradnje s vlastima na svim razinama u cilju zadržavanja mladih u županiji i poticanju njihova društvenog angažmana. Imamo više stvari koje bi željeli sljedeće godine napraviti i neke od njih koje bih ovdje istaknuo su radionice i okrugli stolovi vezano s temu poduzetništva zapošljavanja mladih. Tu ćemo se bazirati na ovu mjeru samozapošljavanja, promovirati u mladima u suradnji sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje i Centrom za tehnološki razvoj naše županije, CTR-om. Planiramo organizirati radionicu pisanja projekata, pisanja projekata samozapošljavanja. Osim tog gospodarskog smisla, tu ćemo biti za sve udruge mladih i za udruge za mlade. Pomoćemo im u njihovom radu maksimalno koliko budemo mogli s našim savjetima. Ponovno je pod ko zna koji put župna crkva Svetog Antuna u Podvinju bila metom provalnika. Naime, nepoznati je počinitelj u noći s ponedjeljka na utorak provalio u crkvu te iz nje odneo škrabice s novčanim darovima vjernika. Kako doznajemo iz policijske uprave Brodsko-posavske, provaljena su ulazna vrata crkve, pri čemu je pričinjena i materijalna šteta, a količina ukradenog novca i škrabica nije poznata. Policija intenzivno traga za počiniteljima ove bezočne provale u povijesnu Podvinjsku crkvu. S natjecanjem je počela nova košarkaška sezona za mlađe uzraste u Slavoniji i Baranji. Prvo je održan kvalifikacijski turnir za plasman u jedinstvenu kadetsku ligu, dok su u ovaj vikend s natjecanjima u dvije skupine na regiji Slavonije i Baranje počeli predkadeti. Za predkadete Broda utakmica prvog kola protiv Košarkaške akademije Čepin bila je prva za ovaj klub, koji je od ove sezone s dolaskom u klub trenera Krunoslava Rimca krenuo s natjecanjem s ovim uzrastom. Protiv gostiju iz Čepina mladi Brođani nisu imali većih poteškoća, te su ih nadigrali s visokih 118-26. Tu ima djece koja su prvi put igraju na kraju krajeva neku službenu utakmicu. Odlično su reagirali i jako sam zadovoljan pristupom prije svega, a ove tehničke stvari na kojima se treba raditi, to ćemo s vremenom popravljati, ali ono što je najvažnije i što pokazuje njihov karakter, to je volja i želja. Kad uđu na teren, oni daju svoj maksimum i danas ih je to nagradilo. Evo, svi su postigli poene, što me veseli, svi su zadovoljni, nasmijani. Tako da sam s te strane jako sretan. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano vrijeme, povremeno uz umjerenu naoblaku. Vjetar slab, najviša dnevna temperatura zraka od 14 do 19 Celzijevi stupnjeva. Pratili ste vijesti, hvala vam za pozornost, želimo vam ugodan nastavak dana.